Riječ Božju daj mi. Došli smo ovdje slušati Božju riječ i to je jedina ispravna motivacija. Došli smo pjevati Bogu na slavu, došli smo se družiti, hrabriti, proučavati u biblijskoj diskusiji, ali došli smo slušati Božju riječ. Ja se nadam da ću biti dovoljni Božji sluga da ću vam danas govoriti Božju riječ. Obično kada pastor govori i propovijeda iz Biblije, uzme jedan biblijski tekst, jedan događaj, jedno Isusovo čudo, parabolu koju Isus ispričao i onda ulazimo u tekst, duboko proučavamo, želimo izvući pouke za nas danas. Razumjeti što taj tekst govori i onda što to nama danas znači. Želio bih danas imati jedan malo drugačiji pristup. Želio bih nekoliko događaja koji su napisani u Lukinom evanđelju jedno iza drugoga, onako spojiti i gledati ne samo što je Luka pisao, nego i kako je pisao. Vjerujem da ćemo na ovaj način dobiti jednu interesantnu pouku i drugačiji pristup koji će osvježiti naše proučavanje Božje riječi. Obično toliko zoomiramo u biblijski tekst, a sada ja želim kao onako iz zrakoplova da pogledamo malo, onda se vidi malo bolje područje i možemo zapaziti nešto što obično možemo propustiti. Ali prije toga želim vas pitati nekoliko riječi. Što znamo o Luki? Tko je bio Luka? Luka je bio liječnik. Luka je jedini nežidov čiji se spis našao u Novom Zavjetu ili u Bibliji. Općenito. Još neke informacije? Tko Luka nije bio? Obično čujem da je Luka bio Isus učenik. Jeste, u širom smislu, je li tako, ali nije bio jedan od 12. Tako da, vi ste položili taj test. Što još znamo o Luki? Pisac. Povjesničar. Je li Luka bio povjesničar? Luka je napisao evanđelje, svi to dobro znamo, i onda je napisao drugi dio. To su djela, je li tako? Luka je napisao 1/4 Novog Zavjeta. Obično i pisci moderni kad napišu jedan roman ili neko djelo, pa to bude uspjeh na tržištu, onda napravi nastavak. I taj nastavak obično bude mnogo lošiji nego originalno. A za razliku od tih koje vodi profit, Duh Sveti govori kroz Luku i u djelima apostolskim imamo prvu povijest kršćanske crkve. Što još znamo o Luki ili da idemo odmah u biblijski tekst? Nisam čuo. To ne možemo baš pronaći u biblijskom tekstu. Ili možemo? Dobro. Bio je suradnik apostola Pavla. Apostol Pavla ga često spominje na svojim putovanjima. Čitamo Luka 10. Luka 10. poglavlje, ja sam siguran da ste slušali propovjedi na svaki od ovih događaja koje ćemo danas gledati. Ali gledajmo ne samo što je napisano, nego i kako. Dakle, kako Luka to genijalno razumije ono što znači biti Kristov učenik. Luka 10. možemo čitati od 25. stiha. I gle, neki zakonoznanac ustade iskušavajući ga i govoreći: učitelju, što da učinim kako bih baštinio život vječni? A on mu reče: što je pisano u zakonu, kako čitaš? A on odgovaravši reče: ljubi Gospoda Boga svojega i sveg srca svojega i sve duše svoje i sve snage svoje i svega uma svojega, a bližnjega svojega kao samoga sebe. A Isus mu reče: pravo si odgovorio, to čini i živjet ćeš. Ja čitam iz Varaždinske Biblije. Dolazi jedan zakonoznanac i postavlja jedno pitanje Isusu: što će učiniti da dobije život vječni? Isus mu odgovara, poziva se na Mojsijeve knjige i kaže: kako čitaš? I onda kada je odgovor dat, on kaže: to čini i živjet ćeš. A onda se ovaj književnik pravi malo naivan i kaže: pa dobro, a tko je tu sad moj bližnji? I mi znamo sada što Isus priča, onu čuvenu priču o milosrdnom Samarijancu. Slušali smo mnoge propovjedi. Ja ne bih sad želio proučavati detaljno svaki stih, jer ćemo proučavati nekoliko događaja zajedno, ali bih vam pustio jedan insert iz
animacije koja je napravljena, veoma vjerno biblijskom tekstu, to je iz animiranog filma Miracle Maker. I pogledajmo taj događaj sada na platnu. Unless you change utterly and become like little children, you will never even enter the kingdom of heaven. Whoever humbles himself like this little child, he'll be the greatest in the kingdom of heaven. Master, come and sit with us. What must a man do to be saved? You must trust in the Lord your God with all your heart. And you must love your neighbor as much as you love yourself. And who is my neighbor? There was a man going down from Jerusalem to Jericho, down the steep gorge all alone. Suddenly, robbers appeared. They attacked him, they threw him to the ground, they ripped his clothes, they stole his money. They left him for dead. It so happened that a priest was coming along from Jerusalem. He dared not find out whether the man was still alive because he believed that it was wrong to touch a dead body. The priest walked by on the other side. Then along came a rich and powerful Sadducee. He walked right up to the man and crossed right over to the other side. Then along came a man from Samaria. A Samaritan? Samaritans throw rocks at us. I spit at them. I hate them. He saw the poor man lying on the road dying, and he took pity on him. He took some ointment that he had and he poured it on the man's wounds. He bandaged him up as best he could, and then the Samaritan took the man to an inn. He paid the innkeeper and he said, "Whatever else it costs to look after this man, I'll pay you everything on my return." So, you tell me, which one of these three men proved to be the man's neighbor? Well, the one who showed him such love. Well, you go then. Do the same. Da nastavimo dalje. Koja je ključna riječ koja se ovdje spominje u ovom biblijskom tekstu, a čak i u insertu smo mogli vidjeti? Koja je ključna riječ? Što Isus želi poručiti kad bi izdvojili jednu riječ? Ljubiti, činiti. Jer pitanje je bilo što ću činiti da bi baštinio život vječni. Isus mu odgovara, idi i ti čini tako, nakon što je pokazao ovaj primjer. Čak tri puta imamo u ovom tekstu. I to je ono što Luka vidi kao veoma važno Isusu. Idi i ti čini tako. Naš Bog je Bog akcije. On je stvarao svijet za 6 dana i 7. se odmorio. Ali 6 dana je stvarao. Isus dok je živio na našem svijetu je bio pun akcija pomaganja drugima. Mi ne možemo biti kršćani, a da ne budemo ljudi od akcije. I dobro je što i ova crkva se uključuje u različite projekte kojima mogu ili kojima pomažete onim nesretnijima od nas, našim bližnjima. Mi ne možemo ići kroz ovaj svijet s rukama u džepovima kao da nas ništa ne interesira. I zato trebamo pomagati našim bližnjim. Kao što je to Isus rekao ovom pričom o milostivom Samarijancu. Apostol Pavao kaže, kršćanstvo nije neki sustav vjerovanja ili filozofija. On kaže što? Što je evanđelje za njega? Sila. Dinamit koristi se u grčkom. To je sila i mi ne možemo to zadržati u sebi. To se mora vidjeti u našim djelima. I obično kada se propovijeda o ovom Samarijancu,
obično imamo poantu otprilike na sljedeći način. Imamo tri izbora. Tko ćemo mi biti u životu? Prvi je, hoćemo biti kao onaj svećenik koji je samo prošao. Hoćemo li biti kao onaj levit ili ćemo biti kao milosrdni samarijanac. I onda poanta je budimo kao ovaj treći. Ali ja bih želio još jednu pouku iz ovog biblijskog događaja. Ako je moj bližnji, ako je onaj koji mi je pomogao, samarijanac, tko sam ja u ovoj priči? Tko sam ja u ovoj priči? Ja sam onaj čovjek koji je ostao kraj puta prebijen da umre. I na pitanje što ću ja učiniti da bi baštinio život vječni? Ništa. Ja ne mogu ništa učiniti jer ja ležim tamo u svom grijehu, u svojoj boli i ne mogu učiniti ništa kako bi se spasao. Jedino što mogu je prihvatiti ruku milosrdnog samarijanca koji je tu, koji pripada jednom drugom narodu, koji mrzi i možda oni se čak nisu ni dodirivali, židovi i samarijanci. Ali zato ovaj čovjek je prihvatio tu ruku. Jedino što mi možemo uraditi kako bi dobili život vječni je prihvatiti Isusovu ruku koji nas je našao tamo kada smo bili jadni, ranjeni, kad nas nitko nije gledao. I to je ono što mi možemo jedino napraviti. Dakle, treba činiti dobro, pomagati drugim ljudima. Ne zato da bi zaradili spasenje, ne zato da bi umilostivili Boga, nego iz ljubavi i zahvalnosti ka tom nebeskom samarijancu koji nas je dotakao, kada nas niko nije želio ni pogledati. I sada nastavljamo dalje. Druga priča koja ide u nastavku ovog 10. poglavlja. I dogodi se dok su putovali da on uđe u neko selo, a neka žena po imenu Marta primi ga u svoju kuću. Ona je imala i sestru koja se zvala Marija, ona sjede do nogu Isusovih i slušaše riječ njegovu. A Marta bijaše zauzeta oko mnogoga posluživanja, pa pristupi i reče: Gospodine, zar ti ne mariš što me sestra moja sama ostavila posluživati? Reci joj dakle da mi pomogne. A Isus joj odgovarajući reče: Marta, Marta, brineš se i uznemiruješ za mnogo, a jedno je potrebno. A Marija je izabrala dobar dio koji joj se neće oduzeti. I sada događaj se nastavlja. Isus odlazi u jedno selo, ne kažem se koje, ali mi znamo iz drugog evanđelja da je to riječ o Betaniji. Betanija je bila nekoliko kilometara udaljena od Jeruzalema i Isus je bio u regiji i rekao je: pa idemo do naših prijatelja, jer znamo da Isus je često odlazio u njihov dom, kod Marije, Marte i Lazara. Isus spontano dolazi i to je divno kad se družimo s našim prijateljima i velika radost je bila. Međutim, Marta kao praktičar vidi goste koji dolaze, vjerojatno umorni, nisu imali tramvaj, išli su pješke, ko zna kad su zadnji put jeli, i Marta kaže: mi trebamo nešto učiniti za ove ljude. A Isus nije bio sam. Koliko je ljudi bilo sa Isusom? Ne znamo, ne piše događaja, ali znamo da Isus je putovao sa svojim 12 učenika, a sigurno je bilo i nekih drugih koji su bili uz njih. I sada zamislite vi, kada vam nekih 20 ili više ljudi dođe, a nemate baš, spremili ste večeru za troje. Ili kada bi sada vaš razred odlučio doći kod vas na ručak. I Marta shvata problem i želi nešto učiniti. I ona kao da je slušala Isusove riječi o ovoj priči o milosrdnom samarijancu i kaže: da, ja ću činiti nešto za Boga. Trebamo činiti, mi smo ljudi akcije. I ona čini. I ona radi dobru stvar. Zar ne? Isus je zadovoljan. Ili nije? Marta shvata potrebu, odlazi, sprema obrok za sve i onda imala ono sestru koja bi trebalo isto s njom pomoći. U dvoje mnogo lakše nego kada ste sami. I onda ona radi za Krista, a gleda druge koji ne rade i ona ide ka Isusu i žali se. I kaže: sad ćeš ti vidjeti, sad će Isus mene pohvaliti i onda ćeš doći mi pomoći. I kako razočarenje za sve one. Ja kao praktičar, čovjek koji volim akciju, nekako teško progutati ovo.
na prvi pogled. I Isus kaže, Marta, Marta, sve si krivo shvatila. Da, trebaš biti aktivna, ali postoji nešto što je još važnije u tom procesu biti Isusov učenik, a to je prije nego što ideš raditi za mene, prije što bilo što želiš drugima pomoći, trebaš sjesti kraj Kristovih nogu i slušati njegove riječi, nahraniti se. Jer ako radimo za Boga, za bližnje, a radimo takvog duha kao Marta, često imamo problem u našoj crkvi. Jer ljudi koji su aktivni gledaju druge i kritiziraju one koji ne rade, rade sa duhom koji je imala Marta u ovom događaju. Isus kaže, Marija je izabrala dobar dio. Marija je sjedela kraj Isusovi nogu. I onda se sad pitate, pa što bi se dogodilo kada bi i Marta sjela tamo i kada nikog ne bi bilo u kuhinji? To nije logično, zar ne? I ova kritika je malo oštra za Martu. Ja sad razmišljam, nemamo u Bibliji jer ovo je što se dogodilo, ali kakve su mogućnosti, što bi se moglo dogoditi? Marija sjedi, Marta sjedi, Isus priča satima i to nitko ne gleda na sat, koliko još imamo vremena do kraja propovjedi. Isus priča satima i možete ga slušati ovako otvoreni širom očiju. I onda već postaje kasno i ljudi su se umorili, glad je tu i stomaci prave buku. I onda bi možda Marija i Marta mogli reći, hej, pa ajmo nešto napraviti, ajmo neke sendiće. Znate, kad smo u društvu, pa nije bitno sada jel imamo sve ono 100 nekih stvari. Kad pravimo obrok za naše prijatelje koji smo, bitno nam je da se družimo. A ono, poješćemo nešto, nećemo biti gladni. To je jedna opcija koju ja mogu vidjeti da bi se mogla dogoditi. Druga opcija, možda je Marta spriječila Isusa da učini još jedno čudo. Znamo da Isus činio više puta čudo kada je nahranio gladne. Možda je Marta, misleći da radi za Boga, spriječila Boga, spriječila Isusa da još jedno čudo napravi. Razmišljajmo o tome dok se trudimo kao Marta, radeći nešto dobro. A prije toga nismo sjeli kraj Isusovih nogu i nahranili se. Pa tek onda otišli raditi. Dobro je da nemamo samo jednu priču. Da imamo samo ovu prvu priču, biti aktivan, činiti dobro bližnjima, onda bi svi trebali ići sad u Grčku, jer tamo idu projekat Adre, ili svi bi trebali ići u Albaniju, kao što su išli neki od vas, pomagati ljudima, svi bi se uključili u neke humanitarne udruge, radili što više možemo, samo pomagati drugim ljudima. Ili sa druge strane, dobro je da nemamo samo ovu priču o Mariji koja sjedi kraj Isusovih nogu, jer onda bi ovdje trebali svakoga dana organizirati po 10 sati proučavanja, različite videe puštati, različite duhovne radionice, svi bi trebali ići na teologiju, što bolje i što dublje upoznati Božju riječ. Ali imamo jedan i drugi događaj koji nam kaže da na našem životu treba postojati balans. Isus želi učenike koji znaju postaviti prioritete i imati balans u svom životu. Ako bi se svaki dan hranili duhovno po 10 sati, to bi bilo duhovna gojaznost. Duhovno gojazni ljudi, kao što ni tjelesna gojaznost nije dobra, i duhovna gojaznost zna biti problem. Ali ovdje nije kraj. Isus nastavlja dalje. I Luka piše ovaj treći događaj koji nam daje jedan spektar od tri elementa. Što znači biti pravi sljedbenik Isusa Krista? Što znači biti Isusov učenik? I čitamo u 11. poglavlju sljedeće riječi. I dogodi se dok je na jednom mjestu molio da mu kad prestade reče jedan od njegovih učenika. Gospodine, nauči nas moliti kao što je Ivan naučio svoje učenike. A on im reče, kad molite, govorite, Oče naš koji jesi na nebesima, sveti se ime tvoje, dođi kraljevstvo tvoje, budi volja tvoja, kako na nebu, tako i na zemlji. I Isus moli Oče naš, uzor molitvu.
I Luka ovdje kaže, ne samo da je dobro raditi za Boga, ne samo da je dobro slušati Božju riječ, nego molitva je ono što je najvažnije i što ide na prvo mjesto. Ovdje kao da vidimo obrnutu piramidu. I Luka ide od onog trećeg elementa ka onom što je Isusu najbitnije. Isus se molio. Isus nije pričao o molitvi. On se molio i onda su učenici vidjeli kako je molitva živa u Isusovom životu. Imamo inicijativu da se molimo u našim razredima. I to je jako dobra inicijativa. Molimo se za druge. Koliko od vas se moli za vašeg pastora svakoga dana? Mogu da vidim vaše ruke? Koliko od vas kritizira vašeg pastora kad god ima priliku? Mogu li vidjeti vaše ruke? Svega nekoliko ruku sam vidio za molitvu, a za ovo kritizerstvo nisam i to je dobro. Ako se ne molite, bar ne kritizirate ono što radi. Molite se za vašeg pastora. Molite se. I sada, ova tri elementa. Ja sam siguran da ste 100 puta slušali to. I možda se neki pitaju, pa šta je ovdje novo? Što ovdje moramo ponovo slušati? Nije problem u tome da li smo čuli. Je li ovo primjenjujemo u našem životu? Koliko je teško danas, 21. stoljeću, u Zagrebu, ovdje, održavati odnos sa Bogom. Kroz molitvu, kroz proučavanje Božje riječi i biti aktivan. Kad imamo toliko toga za napraviti, a toliko malo vremena. Ja vam ne želim ovdje iznositi informacije samo, nego i motivaciju. Da nešto promijenimo u životu, da dublje shvatimo molitvu, jer vidim da ima prostora za popravku. U onom slučaju kada sam rekao molite li se za vašeg pastora. Bez molitve ne možemo napraviti ništa. I ako nešto napravimo, to će biti onako martovski. Kao Marta. Možemo više napraviti problema nego da smo pasivni. Neki ljudi, možda i dobro, da nisu aktivni. Ako ne urade ovaj korak molitve, iako ne sjede kraj Isusovih nogu. Tek kada se sjedimo kraj Isusovih nogu, kada se hranimo iz njegove riječi, koja je duboka, koju možemo gledati i čitati toliko puta i uvijek nešto novo možemo naučiti. Tek kada govorimo sa njim u molitvi, što nas muči, da mu dozvolimo da on nama govori kroz svoje riječi, kroz molitvu, kada budemo osjetljivi za glas Svetog Duha, tek tada možemo ustati i krenuti na novi dan, na sve aktivnosti i tada će naš život biti sasvim drugačiji. Sve što radimo bit će onako kako je Marija radila, a ne onako kako je Marta radila. I dobro je što nam Luka ovako genijalno, nadahnuto Duhom Svetim, piše ova tri aspekta. Kada sam čitao ove događaje i povezivao, napravila se jedna nova predivna slika koju sam želio sa vama podijeliti. Da biste možda još bolje upamtili, na samom kraju želim ispričati još jednu ilustraciju. Ova priča nosi naslov Maharadžini vrtovi. Riječ je o jednom bogatom Maharadži u Indiji koji je bio poznat po tome što je imao svoje prelijepe vrtove. Često su mu dolazili gosti sa željom vidjeti te vrtove, jer su svi pričali o tome kako je to nešto prelijepo. I tako ga je jednog dana posjetio jedan njegov prijatelj. Nakon obilnog obroka, on je zamolio, mogu li se prošetati tvojim čuvenim vrtovima? O da, naravno, Maharadža je uvijek sa smješkom volio pokazivati svoje vrtove, u kojima je i sam šetao tako rado. I onda su otišli u taj prvi, najbliži vrt, i on je bio prekrasan. Sve je bilo na svom mjestu, sve je bilo tako uređeno, i prijatelj je bio zadivljen. I onda je rekao, u čemu je tajna tih tvojih vrtova? Kako je sve tako ovdje lijepo u odnosu na neke druge vrtove? Maharadža se samo nasmiješio i rekao, pođimo dalje. I onda su ušli u njegov drugi vrt. I u tom drugom vrtu stvari su bile još ljepše. Toliko kreativnosti, toliko nekih stvari koje niste mogli vidjeti nigdje. I ovaj prijatelj je oduševljeno gledao. I onda opet pitanje, pa kako uspijevaš to? Pa to drugi ljudi rade za mene, rekao je Maharadža. Znam da rade ljudi, a ne životinje, ali kako uspijevaš da imaš tako lijepe vrtove?
Maharadža mu je samo rekao, pođi sa mnom dalje. I onda su ušli u treći vrt. U tom trećem vrtu stvari su bile ljepše nego u prvom i drugom zajedno. I onda opet isto pitanje. Nakon divljenja, nakon uživanja, šetajući tim preljepim vrtovima, opet pitanje, pa daj mi reci na kraju tajnu. I onda je Maharadža rekao, u ovom prvom vrtu rade moji robovi. I oni znaju da nemaju izbora, i oni znaju da moraju raditi. I zbog toga je taj vrt lijep, jer oni ga rade pod prisilom. U drugom vrtu rade moje sluge, rade ljudi koje plaćam. I oni znaju da što bolje rade, dobijaju veću plaću. I oni imaju motivaciju da prave vrt mnogo bolje nego oni koji rade zato što moraju. I oni smišljaju različite stvari i onda ih ja dobro nagradim. A tko radi u ovom trećem vrtu? U trećem vrtu rade ljudi koji su učinili nešto loše, koji su mi skrivili, koje sam trebao kazniti, ali nisam. Pokazao sam im milost i ljubav. I zbog toga što sam im pokazao milost, oni iz zahvalnosti prema meni rade taj treći vrt. I zbog toga je taj treći vrt mnogo ljepši nego ova dva. Koja je vaša motivacija što sjedite na ovom mjestu? Zato što morate? Zato što se plašite? Da ako niste ovdje, znamo što nam se može dogoditi. Ili očekujemo nagradu, plaću, zlatni apartman, zlatnu Jeruzalemu. Ili i zahvalnosti što smo onako mrtvi, polumrtvi, ležali kraj puta i što nas je dotakao taj milosrdni Samarjanac i što nam je pružio ruku i što nam je dao novu nadu. I zbog toga ga želimo slušati, zbog toga želimo razgovarati sa njim i zbog toga želimo raditi za njega. Kakva predivna poruka koju imamo ovdje u Lukinom evanđelju. Razmišljajte o ovom, motivirajte se da u novoj godini koja uskoro dolazi, naš duhovni život bude bolji. Osvrnimo se na život, zastanimo malo, napravimo taj osvrt, promišljajmo gdje nas je Bog sve vodio do ovog trenutka, kako je vodio naš život. Sjetimo se Božjih dodira kroz naš život. Odlučimo biti još bolji, praviti taj još bolji vrt. Gdje god se krećemo u našoj obitelji, na našem radnom mjestu, u kvartu gdje živimo ili šire, neka nam Bog u tome pomogne. Amen.